Evo, jučer ste, vjerujem, vidjeli da je Standard & Poor's zapravo treći puta u godinu i pol digao kreditni rejting grada Zagreba i time je nakon dugih 13 godina vraćen kreditni rejting Zagreba iz špekulativnog ranga u investicijski rang. I nakon što je to jučer objavljeno, mogu danas objaviti još jednu veliku i dobru vijest vezano za gradske financije, a to je da je deficit, odnosno akumulirani gubitak koji je prethodna vlast stvarala 5 godina za redom i koji nas je dočekao, službeno neutraliziran i vraćen. I to 2 godine prije roka. Znači, da malo dam više detalja. Po zakonu o proračunu, sve jedinice lokalne samouprave moraju imati uravnotežen proračun. To znači da za razliku od države ne smiju planirati nikakav deficit. Znači, ne smije biti više troškova u odnosu na prihode. Niti u samom planu proračuna, niti na kraju u realizaciji. Međutim, unatoč tome, prethodna gradska uprava je od 2016. godine do 2020. godine svake godine ostvarila taj nezakoniti deficit. I time je akumulirala ukupni deficit u iznosu od oko 185 milijuna eura. Zbog toga je grad Zagreb kasnije u plaćanjima vrtićima, školama, moguće i Gradskom društvu Crvenog križa, ne bi se čudio, a zapravo svim dobavljačima, jer jednostavno je taj manjak se prelio u kašnjenje u plaćanju. Nije bilo druge. To je, budući da je riječ o nezakonitom deficitu, vi ne možete dići kredite da ga pokrijete i ne možete ga refinancirati, taj dug, taj skriveni dug. Jedino što možete je planirati suficit sljedećih x godina kako bi došli na pozitivnu nulu. U tom smislu je, da dam konkretne brojke, znači 2016. znači prenesen deficit je bio otprilike oko 10 milijuna eura i te godine 2016. se ostvario dodatni deficit u iznosu od 8 milijuna eura, 2017. godine dodatni deficit u iznosu od oko 60 milijuna eura, 2018. dodatni deficit u iznosu od 18 milijuna eura, 2019. dodatni deficit od čak 76 milijuna eura, i 2020. godine deficit od oko 11 milijuna eura. Kad se to sve zbrojilo, to je prilike bilo 185 milijuna eura. E sad, odlukom Gradske skupštine iz 2020. godine, znači u prethodnom mandatu, prethodna vlast je u prosjeću 2020. godine odlučila da se to vraća sukcesivno u 4 godine. Ali da ne počne vraćanje i to vraćanje tako da se planira suficit prvi puta u povijesti grada Zagreba u proračunu. Međutim, da to vraćanje ne krene 2021. godine, jer je to bila izborna godina, lokalnih izbora, nego da to vraćanje tek krene nakon izbora, znači 2022. godine. Znači, nas je dočekao deficit akumulirani od 185 milijuna eura, međutim, ono što je veći problem bio, ili dodatni problem, je da su prihodi grada Zagreba u 2021. u proračunu bili fiktivno veći za 132 milijuna eura nego što realno jesu. Zašto? Zato što se planirala fiktivna prodaja parumnina Zagrebčanki i Gradina, najvažnijih i najvrednijih gradskih zemljišta, što je samo omogućilo trošenje tih 132 milijuna eura više na rashodovnoj strani. Tako da je nama prijetilo do kraja 2021. godine da se deficit od 185 milijuna eura poveća na čak 317 milijuna eura, da nismo hitno išli u konsolidiranje financija, smanjivanje troškova, kontrolu javne nabave itd. Međutim, jesmo i kroz rebalans u rujnu mi smo uspjeli završiti 2021. godinu ne sa 132 milijuna eura dodatnog deficita na ovih 185 milijuna eura koji je stvoren prije 5 godina, nego smo uspjeli završiti tu godinu sa samo 4 milijuna eura deficita, znači praktički na nulu. Znači uspjeli smo tih 132 milijuna eura u samo pola godine neutralizirati na neki način. U 2022. godini smo prvi puta u povijesti grada Zagreba, sukladno toj odluci Gradske skupštine iz 2020. planirali suficit u iznosu od 39 milijuna eura, kako bi kroz 4 godine neutralizirali ovih 185 milijuna eura. Međutim, uspjeli smo ostvariti gotovo dvostruko bolji rezultat i dvostruko bolji suficit u 2022. godini od onog što smo planirali, tako da je ostvarili smo 64 milijuna eura, a ne 39, i time je akumulirani deficit smanjen sa 189 milijuna eura na 125 milijuna eura. E sad,
Sad ćemo podnijeti izvješće za 23. godinu u Gradskoj skupštini, prema kojem je ostvaren višak u iznosu 137 milijuna eura i time je u potpunosti neutraliziran manjak od 185 milijuna eura i to dvije godine prije roka koji se je sama zadala prethodna gradska vlast još u prosincu 2020. godine. To je jedan od razloga zašto je sada nakon 13 godina vraćen Gradu Zagrebu investicijski rang rejtinga. To je isto tako razlog zašto više nema kašnjenja u plaćanjima, ni vrtićima, ni školama, ni domovima zdravlja, ni svim drugim kulturnim ustanovama. To je isto tako razlog zašto je Grad Zagreb smanjio rokove plaćanja, čak su sada i kraći od države, na 30 dana za sve dobavljače, bez obzira da li se radi o kapitalnim troškovima ili bilo kakvim vrstama usluga. I to je razlog zašto sada na javnoj nabavi imamo rekordni broj poduzeća koji se javljaju na javnu nabavu, što će značiti jeftinije i kvalitetnije na kraju usluge za građane. Jer sada konačno ta poduzeća privatna, dobavljači, ne moraju više kreditirati grad, jer im grad plaća račune u roku kraćim od 30 dana. Tako da, i ono što isto tako to omogućava su još, znači, dvije koriste. Znači, s jedne strane nema više kašnjenja u plaćanju, s druge strane imamo konkurentne javne nabave, s treće strane imamo kapitalna ulaganja koja su rekordna, ove godine od preko 200 milijuna eura, što je pet puta više od prosjeka kapitalnih ulaganja u Gradu Zagrebu u sve izgradnje vrtića, škola i svih drugih ustanova. Znači, to je sada pet puta više. I ono što je ključno, ja bih rekao, jest da Grad Zagreb, za razliku od mnogih gradova, i dalje ne povećava cijenu komunalnih i javnih usluga bez obzira na inflaciju. Znači, zbog takve financijske stabilizacije, mi i dalje smo jedan, možda jedini grad koji nije povećao cijenu ničega. Znači, cijene domova za starije nemoćne su ostale jednake, unatoč inflaciji, jedina županija u Hrvatskoj je Grad Zagreb koji je to omogućio. Dječji vrtići su i dalje najjeftiniji od svih većih gradova, nismo dizali cijenu vode, nismo dizali cijenu otpada, javnog prijevoza itd. I to ćemo i dalje, vjerujem, s obzirom na ove rezultate, moći napraviti u najmanju ruku do kraja ove godine.